No zabavna svake godine je revijalna utakmica. Glavna zvijezda ovaj put bio je čelist Luka Šulić. Tužan sam jer nemam vremena više za vaterpolo i to stalno putujem i to, ali evo, došao sam na svoje barem danas malo. Nije te strah da ne ozlijediš ruku ili tako nešto? Ma nije me strah, u vodi nije tako opasno. Prava borba počela je nakon što je trener ekipe ljetnih igara dao znak glumicama da skoče u more. Sad ćete vidjeti ostalo kad doletimo da nismo samo tu za kao ukras, nego smo i ti koji igramo vaterpolo. Ko vam je ovako uzor? Čuli smo da Maro odlično igra. U čemu? U vaterpolu? Koji Maro? Imamo Mara Martinovića. Martin. Svi Maro uvijek najbolje igraju. Maro je taj. A imamo i Nikše, Nikšu Bodjera, Nikšu Kušelja. Je trener Maro isto. I trener nam je Maro. Ko je ovako se pokazao najboljim vaterpolistom među glumcima? Mislim da se najbolje pokazao Nikša Kušelj, koliko se mogu sjetiti. Poznati glumac rodom je iz Cavtata koji je iznjedrio neka od najvećih imena ne samo hrvatskog, već i svjetskog vaterpola. Cavtat koliko god je malo, ima otprilike 20-ak olimpijskih i inih odličja. Tako za jedno tako malo mjesto jako dobar rezultat. Pa iako su Mara Martinovića i Nikšu Kušelja svi hvalili, na utakmici su zablistale žene.